Evo, pitajte pravosuđe. Mi imamo odvjetnika, gospodina Krešimira Škaricu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pa ćemo malo porazgovarati o ovom slučaju. Godinu dana je prošlo od nesreće. Optužnica nije na vidiku. Gospodine Škarica, ovako sa strane, čini se da se kazneni postupak malo rasteže ili je to sve uobičajeno? To je, nažalost, uobičajeni ritam postupanja državnog odvjetništva koje vodi istragu, a istraga može trajati negdje 6 mjeseci, i nakon podizanja optužnice ide se na suđenje, kad se naravno optužnica potvrdi. Što da, ovdje nije slučaj još? Nije, zato što je vjerojatno obrana, jer ja nisam branitelj u tom predmetu, nekakvim procesnim manevrima pokušala to prolongirati na način da je tražila izdvajanje nekih dokaza kao nezakonitih. To je sve ili odgovorila. Međutim, sam kazneni postupak ima smisla ako se odvija brzo, učinkovito, efikasno i da se utvrdi činjenično stanje, materijalna istina što prije, jer je to u interesu ne samo obitelji oštećenika, nego u interesu samom okrivljeniku, u ovom slučaju ministru Banožiću. Znači, svaka opasnost je odlaganje. Da. Znači, ovo što se događa, to je da godinu dana nakon nesreće mi nemamo optužnicu, je naša stvarnost i realnost? Nažalost, ja se svakodnevno susrećem s tim stvarima. Na nekim manjim sudovima, uvjetno rečeno kazano, negdje se čeka početak suđenja 2-3 godine. Možete misliti kakav to efekt ima i na samu obitelj koja čeka nekakvu satisfakciju ili pravdu, da se barem utvrdi činjenično stanje, materijalna istina, a sama činjenica da takvi postupci traju dugo, pa i suđenje može se nekad rastegnuti na 5-7 godina. Dakle, u svakom slučaju obeshrabruje obitelj i na jedan način šalje krivu poruku javnosti da je pravni sustav u nekim situacijama pretežitom dijelu neučinkovit i neefikasan. Mm. Zašto je to tako? Ovdje je istina, dogodilo se naravno da su se tu tražili da se izdvoje neki dokazi, pa se tražilo odgađanje jedne rasprave radi, koliko znamo, odvjetnice okrivljenog i tako dalje. Međutim, to što vi kažete 2-3 godine uz sve manevre koji su dopustivi, ali ja osobno znam, apsolutno. Ja osobno znam suce koji vrlo efikasno, učinkovito provode postupak, jer zaista smatraju da nije ništa potrebno dugovlačiti. Dakle, to vam ovisi o tome koliko taj sudac u referadi ima spisa od prije, koliko ima hitnih predmeta pritvorskih. Međutim, mene ne možete uvjeriti, ja sam skoro 30 godina u ovom poslu, da bi jedan predmet kad se završi istraga ne možete pokrenuti uopće do suđenja u roku 2-3 mjeseca. I doćemo mi i do oštete obitelji radi čega sam ih se zvala. Samo me zanimalo, je li u ovom slučaju po vama, na temelju vašeg iskustva i mišljenja, trebalo možda izmjestiti suđenje, s obzirom da se radi o nekom koji je vrlo utjecajan u toj lokalnoj zajednici? Pa, vrlo jednostavno. Razlozi za izuzeće suda moraju se podnijeti od strane ili obrane okrivljenika ili državnog odvjetništva. To što je neko bio javno poznata osoba, on ne smije biti na niti jedan način privilegiran. Međutim, u zakonu postoje taksativno nabrojeni razlozi zbog kojih vi možete tražiti izuzeće. Jedan od zadnjih razloga je ukoliko utvrdite da je sud pristran. Jel? Međutim, ovdje još nema dokaza o pristranosti, eventualno će se iskristalizirati početkom suđenja. Međutim, ovdje se može podnijeti zahtjev za suđenje da se izuzme javnost. Međutim, izuzeće suda je dvosjekli mač i za obranu i za obranu i za optužbu iz razloga što vi na jedan način presumirate da bi sudac eventualno bio pristran. Takvi postupci se iskristaliziraju tijekom samog suđenja i u ovoj fazi postupka nema razloga da se izuzme taj sudac ili taj sud, bez obzira što je bivši ministar, uvjetno rečeno, u lokalnoj zajednici ili široj javnosti poznat, i tomu ne bi nikako smjelo biti olakotna okolnost. Dobro, idemo dalje. Koliko razumijem, obitelj gospodina Šarića ne mora čekati ovaj rasplet kaznenog postupka koji će trajati, ne možemo uopće sad reći koliko, sigurno ne kratko, već mogu podnijeti zahtjev za odštetom, jel tako? Ovdje moramo prvo razlučiti da postoje dvije potencijalno različite pravne situacije. Jedna je kaznena, gdje se postupak vodi po službenoj dužnosti od strane optužbe koja progoni okrivljenika, i to se vodi na sudu kao regularni postupak gdje obitelj oštećenika može također ili osobno ili putem svog punomoćnika participirati u tom kaznenom postupku, može predlagati dokaze, može pisati u tim slučajevima žalbe, može pregovarati visini sankcije ili može postaviti imovinsko-pravni zahtjev. Međutim, paralelno uz to ne mora se čekati, s obzirom da je građanska odgovornost šira od kaznene, ne mora se čekati završetak kaznenog postupka, već odmah kad za to se ispune procesne pretpostavke može pokrenuti zahtjev za naknadu štete. Taj zahtjev je dvojak. Znači, obitelj ima pravo na naknadu imovinsko
imovinske štete, znači svih onih troškova pogreba, crnine, vijenaca, karmine i to, i neimovinske, dakle gdje svi članovi obitelji imaju pravo na naknadu štete zbog duševnih boli koje su trpili gubitkom člana obitelji. Ti iznosi su precizirani odredbama Vrhovnog suda i njihovim orientacijskim kriterijima i da bi se pokrenuo zahtjev moraju biti ispunjena kumulativno dva uvjeta. Prvi uvjet je da dobiju materijalnu dokumentaciju sa očijed, znači skica, zapisnik, foto, elaborat. I drugi uvjet je da se dokaže rodbinska veza svih tih članova obitelji. To je dakle u prvom redu roditelji, djeca ili bake i djede ukoliko je postala takozvana trajna životna zajednica. A kako utječe ova situacija na ovo čemu mi pričamo? Naime, gospodin Vanožić je u svibnju dao intervju RTL televiziji u kojem je prvi put javno govorio o nesreći, iznio je svoje viđenje situacije te de facto optužio poginulog Šarića da je nesreću izazvao on. To je u potpunoj suprotnosti sa ovom zapisniku o vještačenju, mišljenje Centra za forenzička ispitivanja itd. Međutim, umanjuje li po vama ta situacija? Mislim da je potpuno pogrešno. Da, sad ću vam objasniti. Da. Mislim da je potpuno pogrešno kad imate kazneni postupak koji se vodi protiv vas, svoja prava i interese ostvarivati putem medija. To je totalno krivo. Okrivljenik se u kaznenom postupku može braniti apsolutno kako god hoće. Međutim, osim njegove izjave, u spisu preže čitav niz dokaza koji bi trebali utvrditi ili negirati da gospodin Baronić govori istinu. Ne, to su takozvani materijalna dokumentacija, kontaktni tragovi, prometno vještačenje, obdukcijski nalaz i medicinsko vještačenje. I na temelju svih tih dokaza koji su u spisu provodi se dakle i utvrđuje dinamika samog štetnog događaja, vidi se tko je kriv, tko nije itd. Na način, ne bih komentirao zašto se gospodin Banožić na taj način referirao na cijeli taj slučaj u toj fazi postupka. Međutim, u građanskom postupku, u tom postupku za naknadu štete, ukoliko se stranke ne suglase da će koristiti dokaze koji su izvedeni u kaznenom postupku, provodi se novi dokazi upravo na temelju te dokumentacije koje sam rekao, gdje se utvrđuje takozvani kauzalni neksus i ono što se kaže pretežiti cilj odgovornosti koja je ili na strani okrivljenika, odnosno štetnika, ili na strani pokojnog oštećenika koji se nema prilike braniti, pa nam onda služe svi ti dokazi koje sam sad rekao, a vezani su za samo utvrđenje mehanizma samog događaja. I koliko sve to može trajati? Postupak za naknadu štete se može podnijeti, rekao sam vam, s obzirom da se ovdje već su nastupile posljedice, jer vi kad imate prometnu nesreću sa ozljedom, vi ne možete ići odštetni zahtjev dok liječenje ne završi. Ovdje, nažalost, je šteta već za obitelj nastupila, oni su samim činom činjenicom gubitka člana obitelji već trpe štetu i njima je u interesu da ne čekaju kazneni postupak koji može trajati 3, 5, 7 godina, nego da odmah pokrenu odštetni zahtjev u mirnom postupku sa osiguravajućim društvom, a onda kasnije u sudbenom postupku gdje će to sve skupo utvrditi. Njima je u interesu da to pokrenu što prije iz razloga što im i kamate idu u tom smjeru. Međutim, važno je za naglas da nikakav novčani ekvivalent neće zamijeniti član obitelji. Međutim, ako im već zakon daje pravo da se na jedan način obeštete, onda je dobro da idu u tom smjeru iz razloga što ih niko iz osiguranja neće pitati, evo ljudi imate pravo na novac, nego svoja prava mogu izabrati. Ma jasno, osim toga, to su dvije djevojčice, život se nastavlja, tako da naprosto. I još jedna stvar sam vam htio reći, obitelj ima diskrecijsko pravo podnijeti zahtjev ili prema samom okrivljeniku ili prema osiguravajućem društvu. Iz iskustva je uvijek bolje ići prema osiguravajućem društvu jer ćete sigurnije naplatiti svoja potraživanja, a onda će osiguravajuće društvo u odnosu na to da li je štetnik imao alkohola ili neki drugi supstanci podnijeti eventualno regresni zahtjev prema njemu. Međutim, sigurnost pokretanja odštetnog zahtjeva prema osiguravajućem društvu je u svakom slučaju izvjesnija i brža jer je osiguravajućem društvu interesu da što prije riješi zahtjev ako nije sporna odgovornost. Jer i njima idu kamate na štetu 12% i onda u principu je ona razumna, normalna osiguravajuća društva nastoje to riješiti što prije i što praktičnije da bi se izbjegao sudski spor. Kako se kreće visina odštete u ovim slučajima otprilike? Iznosi su precizirani orientacijskim kriterijima Vrhovnog suda Republike Hrvatske. To vam je bilo onda 330.000 kuna ekvivalent u eurima za neimovinsku štetu, odnosno za duševne bolove. Imate pravo na sve imovinske troškove koji su nastali kao nužni. Imate pravo za djecu, za školovanje, za održavanje. I to su vam u principu iznosi koji su zaista nekoliko godina su Vrhovni sud je promijenio te kriterije da ih je poduplao. Zaista mogu u ovoj situaciji, neće djeci kompenzirati gubitak roditelja, ali može olakšati njihovo daljnje primarno školovanje, egzistenciju i ja bih rekao i situiranje kroz neko dogledno vrijeme. Razumijem. Evo, i samo za kraj me zanima još jedan aspekt. Znači, otpušten je gospodin Banožić iz bolnice samo na temelju vaše prakse, trebao biti ispitan, onda se to čini mi se od policije. Naravno da se to dogodilo nakon nekoliko dana, dao je kasnije izjavu u sjedištu
policijske uprave Vukovarsko-srijemske u Vinkovcima i nakon toga otišao. Mnogi se i dan danas pitaju zašto nije uhićen, zašto za njega nije zatražen istražni zatvor. Je li to uobičajeno isto ili ne? To vam je opet od slučaja do slučaja. Ta dokazna radnja prvog ispitivanja može se u odnosu na zdravstveno stanje, koliko se sjećam, gospodin je također Banožić bio ozlijeđen u tom prometnoj nesreći, ta dokazna radnja se provodi kad se ispune procesne pretpostavke i kad stanje zdravstveno odgovara. Može provesti policija na temelju zahtjeva ili naloga državnog odvjetništva, a može i samo državno odvjetništvo. Kod određivanja pritvora imate tri pritvorska osnova, dakle ili bijeg, ili utjecaj na svjedoke, ili ponavljanje djela. Očito su državno odvjetništvo ili pritvorski nadzornik, odnosno zastupnik optužbe, procijenio da ne postoji takozvana opasnost od ponavljanja djela ili utjecaja na svjedoke, pa su odlučili da se brane sa slobode. Moram reći da zaista takva praksa varira od suda do suda, kao što vam varira u odnosu na kazneni postupak za izazivanje prometne nesreće gdje je kazna od 1 do 8 godina zatvora, kao što vam varira kaznena sankcija. Imate predmeta gdje dobije čovjek uvjetnu kaznu, imate predmeta gdje čovjek dobije kaznu od 3 do 5 godina. Nema nekog pravne sigurnosti i izvjesnosti. Jasno mi je, ali gospodine Škarica, dugo ste u tome. Zar nije ujednačavanje sudske prakse nešto čemu bi se trebalo težiti, pa da mi s druge strane ili svi mi sudionici u društvu otprilike znamo? Apsolutno, jer poanta je usuglašavanje kazne. U kojem smjeru to ide? Je da dobijete ono što se kaže pravnu sigurnost i pravnu izvjesnost. Međutim, zaista svaka kazna koja je izrečena mora u sebi generirati čitav niz argumenata i činjenica koje sud mora uzeti u obzir. I one olakotne i one otegotne da bi odmjerio pravičnu kaznu koja poslije podliježe kontroli Visokog kaznenog suda ukoliko smatra nezadovoljna strana da je ta sankcija neravnopravna ili da neće postići svrhu generalne specijalne prevencije ili represije. Znači, da, ima smisla, ali s druge strane, kažemo, ujednačavanje sudske prakse ne samo u ovim situacijama, ga i u nekim drugim, je nekakav cilj prema kojem bi ipak trebalo ići, a ne kao neki ruski rulet djeluje. Svaka kazna, slažem se apsolutno s vama, svaka kazna koja je izrečena šalje određenu poruku javnosti o štetnosti i pogibeljnosti činjenja samih kaznenih djela i mora na jedan način nositi poruku upozorenja i za druge. I naravno, ako vi imate različite kriterije, da šaljete totalno krivu poruku društvu, pogotovo mladim ljudima koji ulaze u taj svijet i smatraju ako naprave bilo što da će im se oprostiti ili da će se izvući, tako dalje. Izvjesnost kažnjavanja, sigurnost kažnjavanja i pravična kazna je i temelj, interes javnosti i svakako preventivni aspekt za sve sudionike u prometu, pa i šire društvene zajednice. Da. Hvala na vašem vremenu, hvala na gostovanju. Hvala.